Dobar večer, poštovani gledatelji. Ja sam Ilija Jandrić, ovo je Pressing. Od ovog tjedna u nešto drukčijem terminu u okviru emisije Newsnight oko 20 sati i 15 minuta i samo utorkom. Ruska invazija na Ukrajinu nastavlja se usprkos sankcijama. Putin najavljuje razvoj novog svemirskog programa. Dok prati rate na svom istoku, Europa pažljivo gleda i na svoj zapad. U drugom krugu francuskih predsjedničkih izbora isti dvoboj kao i prije 5 godina. Emmanuel Macron protiv Marine Le Pen. No ima li ona ovaj put više šansi? Izbori su bili u našem susjedstvu, u Srbiji i Mađarskoj, uskoro će biti i u Sloveniji, a do kraja godine i u Bosni i Hercegovini. O svemu tome večeras razgovaram s profesorom na Fakultetu političkih znanosti i jednim od osnivača Foruma za vanjsku politiku, doktorom Dejanom Jovićem. Dobrodošli. Dobro večer. Počinjemo ipak s ovim, dakle, najvećom krizom, sa aktualnim ratom u Ukrajini. Evo danas Putin se pojavio u javnosti u pratnji svog vjernog prijatelja i pratitelja bjeloruskog predsjednika Lukašenka na kozmodromu Vostočni na istoku Rusije i kaže: ove sankcije ne utječu na Rusiju, nastavljamo naš svemirski program, vrlo ambiciozno to najavlja, ali vidimo, ne ometaju ga sankcije ni kad je riječ o invaziji na Ukrajinu, iako se ruske snage povukle s ovih sjevernih dijelova oko Kijeva, čini se da se sprema žestoka ofenziva na Donbas. Da, tako i izgleda. Meni izgledalo na samom početku da će ovaj rat biti vrlo teško završiti, zato što iz ovog rata niko ne smije izaći kao sasvim jasno i nedvojbeno poražena strana, jer poraz u ovom ratu znači bi trajni gubitak statusa velike sile, a ovo je ipak više od rata Rusije i Ukrajine. Ovaj rat i po najavi samoga Putina ima elemente rata, premda ne fizičkog, ali ideološkog rata protiv Zapada, protiv ideje liberalne demokracije i proširenja Zapada kroz NATO prije svega na istok Europe. To manje je naravno u fokusu proširenje u Europsku uniju, jer za Rusiju Europska unija nije snažan i važan faktor, tako se oni tome ne protive, ali protive se proširenju NATO-a. Smatraju da je NATO trebalo raspustiti s krajem hladnog rata. Neki na zapadu su to također smatrali da bi bilo logično, jer više nije bilo evidentnog protivnika. Ali dogodio se naravno rat u bivšoj Jugoslaviji koji je oživio NATO, a onda kasnije čitav niz sigurnosnih incidenata, uključujući u Sjedinjenim Američkim Državama 11. rujna 2001. godine i onda kasnije sa migrantskom krizom, čitav niz, irački rat, završetak priče o Afganistanu, sirijski problemi, problem u Krimu 2014. Dakle, čitav jedan niz kompleks događaja koji je zapravo pokazao da se sigurnosni aspekti ne mogu u potpunosti eliminirati i da ideja Europske unije o transformaciji društva, dakle prihvaćanju takozvanih zajedničkih vrijednosti kroz proces europeizacije, nije dovoljna, nego je i sama Europa morala se osloniti na neki način na Sjedinjene Američke Države, posebno naravno u ratu u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj također. Zašto je teško vidjeti u ovom trenutku kraj toga rata? Zato što ni jedna strana ne pobjeđuje, nego i jedna i druga, mislim Ukrajina i dalje se odupire, premda je cijena tog odupiranja ogromna. Ali što bi uopće moglo zaustaviti rat? Što bi mogao biti kompromis na koji bi pristali i Putin i Zelenski, i Rusija i Ukrajina, ako uopće postoji nešto tako? Teško je to vidjeti u ovom trenutku. Ja ne znam, evo u ovom trenutku ne znam točno što bi moglo, bilo moguće, a da istovremeno ne izgleda kao poraz Rusije. Posebno zato što je Zapad prije svega, a Putin je tome dao povoda, zapravo istakao da je Putinov cilj potpuno uništenje Ukrajine kao takve. On je dao to povoda time što je govorio o demilitarizaciji i denacifikaciji Ukrajine, koju nije moguće izvesti bez promjene vlasti u samoj Ukrajini. Znači, za to je potrebno očigledno ili da netko iznutra, dakle neke vojne snage koje je Putin, sjeća se na početku, je pozvao ukrajinsku vojsku da svrgne Zelenskoga, to se nije dogodilo, ili da jednostavno ruske jedinice uđu u Kijev i sruše vlast i uspostave neku drugu. To se neće dogoditi. Znači, imat ćemo jedan, meni se čini, ipak nažalost dugotrajni rat. Je li očito ipak da Putin mijenja planove? Evo, spomenuo sam, dakle, povlačenje za sada
sa sjevera ove jedinice koje su išle na glavni grad Kijeva. I on danas govori da mu je ključno pomoći narodu Donbasa. I opet tu spominje da je narod Donbasa žrtva nacista i nacističkog režima, kako to Putin govori, u Ukrajini. Međutim, sad se ipak ograničava na taj istočni dio Ukrajine. To je tako. Prvo, mi ne znamo do kraja koji su ciljevi toga rata, jer nemamo pristup, način razmišljenja samoga Vladimira Putina. Meni izgleda da je on, posebno u pripremi toga rata i u prvim danima toga rata, i sam se udaljio od svojih najbližih suradnika. Vidjeli smo to čak i u fizičkom obliku, sa onim dugim stolom i sa načinom na koji se odnosi, recimo, prema šefu obavještajne službe koji je tamo mucao, ili čak i u odnosu na Šojgu, a koji je ministar obrane. Dakle, teško je vidjeti što je bila njegova inicijalna, zapravo stvarna ideja. Ali dao je dovoljno u svojim govorima naznaka da su ti planovi mnogo veći od ovoga što sada govori. Dakle, sada govori o Donbasu, ali ne samo o njemu, a djeluje vjerojatno i djelovat će i dalje svugdje drugdje. Mislim, jedan od ciljeva rata sigurno je bilo uništenje sposobnosti ukrajinske vojske. Koliko sada vidimo, primarni ciljevi su ipak vojni aerodromi, energetski potencijal Ukrajine i onesposobljavanje te vojske. Ali to se također vjerojatno neće dogoditi zbog toga što Zapad snabdjeva sada sve snažnije Ukrajinu i u vojnom smislu. On to vjerojatno želi zaustaviti ili preokrenuti, ali Zapad je vrlo čvrsto stao uz Ukrajinu i također ne može dopustiti poraz u Ukrajini. Ali Zelenski danas poziva taj Zapad još jednom da uvede potpuni embargo na rusku naftu i ruski plin, što Europska unija očito ne želi učiniti. Ne želi, i to je jedna opasnost za samu Europsku uniju, jednim dijelom i za NATO, zato što zemlje nisu sasvim jedinstvene oko tog pitanja. Mi smo danas recimo vidjeli Irsku da također to poziva. Poljska i Baltičke države su za to, ali Njemačka apsolutno protiv. I Mađarska također, jednim dijelom i Bugarska, naravno zemlje koje su mnogo više ovisne. Evo, Marine Le Pen u Francuskoj oštro protiv toga danas. Također, dakle, imamo zapravo jednu vrstu ipak nejedinstva. Mislim, čak i unutar samih država, recimo ako malo pažljivije pratimo Njemačku novu vanjsku politiku, tamo imamo zelene koji su čvrsti protivnici Putina i žele zapravo zaustaviti sve, uključujući, kao što ste vidjeli, Sjeverni tok, ali socijaldemokrati nisu bili baš oduševljeni s time i zapravo stali su po strani. Veliko je pitanje kako CDU gleda na to. Oni sada na neki način na njihovu sreću ne moraju donositi odluke, pa nisu sada u fokusu. Ali Angela Merkel zapravo stvorila ovu njemačku ovisnost o Rusiji i o ruskim energentima. I ona je zapravo htjela imati dobre odnose sa Rusijom. Mi smo vidjeli njemačkog predsjednika Steinmeiera koji je sada morao na neki način objasniti svoju dosadašnju poziciju. Vidim da je recimo sutra trebao biti u Kijevu, ali da za sada još uvijek nema potvrde toga, jer navodno Ukrajina nije baš suviše zadovoljna s tim da on dolazi. Smatra možda da nije dovoljno to što je objasnio do sada. Tako da i unutar samih velikih zemalja, spomenuli ste Francusku, spomenuli ste Njemačku, postoje određene razlike. Po tom pitanju, pa i u Hrvatskoj u krajnjoj liniji. Vidimo odnos između predsjednika Milanovića i premijera Plenkovića, koji je inicijalno bio puno različitiji u odnosu na to pitanje. Sada je malo stvar stišana, ali nije nestala ta razlika. Evo, to sam vas htio pitati, a nešto malo kasnije kad ste spomenuli, kako gledate na te suzdržane izjave predsjednika Milanovića? On je najprije ismijavao sve one koji su najavljivali rusku invaziju na Ukrajinu. Kad se dogodila, tjedan dana se nije oglašavao, onda je to deklarativno osudio. Međutim, ne možemo ne primijetiti da nije sklon oštroj retorici, pa mogao bih reći čak ni kritici, jer je rekao da tamo nema zvjerstava kao što je bilo u Domovinskom ratu, dakle dok je bila agresija na Hrvatsku. Pokušao je to umanjiti, pa smo onda vidjeli one zločine u Buči, pa je on rekao pustite to, nismo mi tamo, ne zna se što je tu zapravo bilo. Kako tumačite takve stavove Milanovića, koji je inače oštar na jeziku kad je riječ o hrvatskoj unutarnjoj politici, pa i nekim drugim zemljama u svijetu, ali kad je riječ o Rusiji čini se prilično blag? To su dvije dimenzije. Jedna dimenzija je taj unutrašnji politički odnos između predsjednika i premijera. Nekako mi se čini da u zadnjih, recimo, koliko godinu i pol, kao što znamo, pratili smo između ostaloga i na vašoj televiziji, gotovo sve što kaže premijer naiđe na otpor predsjednika i obrnuto. I ta retorika je zapravo u nekom momentu
postala toliko zaoštrena da bi nama svima bilo iznenađenje da postoji sada konsenzus oko bilo čega, pa i oko tih vanjsko-političkih pitanja. Već smo i ranije vidjeli određene razlike, recimo po pitanju odnosa prema NATO-u ili Europskoj uniji, po pitanju konstitutivnosti naroda u Bosni i Hercegovini. On je također u jednom momentu čak i zaprijetio vetom i kritizirao vladu po tom pitanju, znači po vanjsko-političkih. Ali tu postoji još jedna druga dimenzija koju, mislim, posebno ja koji predajem analizu vanjskih politika i teoriju međunarodnih odnosa primjećujem. A to je, meni predsjednik Milanović izgleda više kao realist u vanjskoj politici, a premijer Plenković više kao liberal u vanjskoj politici, odnosno idealist ili utopist, što bi neki rekli, kritičari liberalizma. Što to znači? Realisti smatraju da se države moraju ponašati onako kako mogu u danim okolnostima. I male države moraju se kloniti da se upliću u prevelike sukobe u kojima nemaju direktnih interesa, nacionalnih interesa, i gdje mogu zapravo više, mnogo više izgubiti nego što mogu dobiti. I neke izjave predsjednika Milanovića su tipično realističke. To znači, ja sam izabran za predsjednika Hrvatske, a ne za kozmopolitskog nekoga vođu. On je to direktno rekao. To zapravo znači da daleko više i po svojoj funkciji, dakle po funkciji nekoga koji ima nadležnost nad obavještajnim, nad sigurnosnim i vojnim organizacijama u Hrvatskoj, da više gleda na tu stvar sa stanovišta samog nacionalnog interesa Hrvatske. Dakle, treba procijeniti što dobivamo, što gubimo. I naravno, za male zemlje postoje vrlo različite strategije kako se trebaju ponašati u vanjskoj politici. Jedna od njih je strategija šutljivosti ili sklanjanja od opasnih stvari koje mogu biti štetne po nacionalne interese same te zemlje. Za razliku od toga, to je gotovo paradoksalno jer dolazi iz ipak konzervativnije grupacije. Više bi se očekivalo da su konzervativci realisti nego da su liberali. Ali premijer Plenković više inzistira na tim vrijednostima, dakle na transformaciji društava, na promjeni režima. Ali je li vam čudno, rekao sam da je oštar na jeziku inače Milanović. Sjetimo se da je austrijske korona mjere usporedio s fašizmom. Dakle, bez dlake na jeziku, pa je onda i Austrija reagirala. A sad nekako kao da se ustručava oštro osuditi Putina i ratne zločine u Ukrajini. Pa mislim da je on shvatio koji tip reakcije slijedi ako na bilo koji način relativizira poziciju Rusije, odnosno Putina. To je danas postala jedna radikalna pozicija, jedna ekstremistička, zapravo na neki način marginalna. Do prije godinu dana mogli ste sasvim legitimno govoriti o Putinu u jednom normalnom mainstream okviru, smatrati ga recimo uspješnim ruskim liderom ili uvaženim međunarodnim akterom. Danas, posebno nakon ove invazije na Ukrajinu, to je gotovo nemoguće. Mi smo vidjeli da su prve izjave predsjednika Milanovića još prije početka te invazije zapravo naišle na ogromnu kritiku u međunarodnoj areni. I naišle su također i na neku vrstu pozitivnog odgovora i same Moskve. Moskva je, sjećate se, rekla to što on govori, mnogi ljudi misle na Zapadu. Vjerojatno mnogi ljudi misle, ali malo tko bi to rekao. Da. Tako da, ja mislim da se on povukao jednim dijelom kad je vidio koji tip reakcija nailazi to relativiziranje ili čak i razumijevanje za samu rusku poziciju. Kako komentirate da je on protiv širenja NATO-a, ne samo kad je riječ o Ukrajini, on ponavlja da je protiv širenja NATO-a dok je on predsjednik Republike, pa vidimo sad da bi Finska možda mogla tražiti članstvo. Hoće li Milanović biti protiv ulaska Finske i Švedske u NATO? Da, ja mislim ponovno, iz realističke perspektive uvijek je postojala dilema trebali širiti NATO ili ne. Zato što onog momenta kad neku zemlju primite u NATO, vi zapravo joj dajete obećanje da ćete angažirati svoje vojne kapacitete i sveukupne državne kapacitete da je štitite ako bude napadnuta. Mislim, samo da podsjetim, jedan od najistaknutijih realista, George Kennan, je već 1991. rekao da je proširenje NATO-a na istok Europe riskantna stvar. Premda 1991. je izgledalo da više nema protivnika, da je Amerika jedini vladar svijeta, pa ipak on je upozorio da zapravo ako Estonija uđe u NATO, geopolitičke okolnosti će se u budućnosti izmijeniti. Ona neće moći pobjeći od Rusije. I postavio je pitanje što ako Rusija u jednom trenutku ponovno postane velika sila i kaže Estoniji, molim vas za 72 sata izađite iz NATO-a. Hoće li američki vojnici biti spremni ratovati s Rusijom zbog Estonije? Slično pitanje je postavio, osim toga, i Donald Trump. Vi se sjećate da on zapravo ima neke dileme. Ali sad bi morali biti. Mislim, to je ono što drži Ruse
od Estonije trenutno to što Estonija u NATO-u? Između ostaloga, ali Rusija računa na to da vojnici Sjedinjenih Američkih Država niti drugih, posebno malih zemalja u Europi, na primjer Hrvatske ili na primjer Cipra ili na primjer Slovenije, ipak neće htjeti ulaziti u taj rat. Mislite da ćemo doći u situaciju to provjeriti? Da bi moglo doći do sukoba neke članice NATO-a i Rusije, odnosno da Rusija napade neku od baltičkih zemalja? Ja mislim, na obje strane za sada ne postoji volja za to, jer mislim da i jedni i drugi razumiju što bi to zapravo značilo. Čak i NATO eksplicitno govori da ne želi, da neće ratovati u Ukrajini, da neće slati svoje jedinice u Ukrajinu. Predsjednik Milanović je bio skeptičan prema slanju hrvatskih vojnika bilo gdje. Sad je također rekao u Mađarsku da, ali onda kad bude vrijeme, kad ja odlučim. Zapravo, mislim, moramo voditi računa o javnom mnijenju, znate. Mislim, mi smo imali ovdje jedan užasan rat u 90. godinama i nekako smo se čudili zašto nam nitko ne pomogne. Tu nije bila involvirana Rusija. Rusija je u tom ratu zapravo bila surađivala sa Zapadom. Rusija je uvodila sankcije, nije se protivila, na primjer, uvođenju sankcija protiv Savezne Republike Jugoslavije. Dakle, okolnosti su bile različite, pa ipak je, na primjer, kad je došlo do rata na Kosovu, kad je izgledalo u prvim danima da nisu postignuti svi ciljevi toga rata, nego je rat trajao 78 dana, britanski premijer je predlagao da se ide na kopnenu invaziju. Amerika je bila protiv toga. Rekla je ne, mi možemo samo selektivno bombardirati, ali ne postoji volja. I postojali su otpori u Grčkoj, u Njemačkoj, sjećate se da je Joška Fischer dobio onu crvenu boju u lice na svom partijskom kongresu. Dakle, jedna stvar je izraziti solidarnost i pomoći na nevojni način i uvesti ekonomske sankcije. Druga stvar je kad vi morate poslati svoje vojnike da ratuje. A morate ih poslati ako je napadnuta zemlja članica NATO-a. Prije nego krenemo se više baviti ovim našim susjedstvom, zadržimo se još malo na ovom ratu u Ukrajini. Kako gledate na poruke i politiku američkog predsjednika Bidena, a onda i britanskog premijera Borisa Johnsona i treće Kine? Da, mislim, ova dvojica su važni akteri u okviru NATO-a i oni drže zapravo NATO. Treći tu veliki važni akter je Turska. Turska se ponaša na drugčiji malo način. Turska smatra da može biti posrednik u tom ratu. Danas su izjavili da jedino oni zapravo tu mogu biti stvarni i ozbiljni posrednik. Amerika čini što može u ovome momentu. Mislim da ne može puno više napraviti kao ni Velika Britanija. Velika Britanija pokušava naći svoje mjesto u svjetskoj politici nakon izlaska iz Europske unije. I ja sam o tome pisao neki članak, ima jedno 5 godina, otprilike, dakle, ili tu negdje, neposredno nakon što se dogodio Brexit, gdje mi se činilo logičnim da Britanija pokuša se posebno fokusirati kao sigurnosna sila u onim dijelovima Europe koji nisu u Europskoj uniji. A to su zemlje kao što je Ukrajina, eventualno neke druge zemlje koje bi se tu pojavile, na primjer ako bi se dogodila promjena u Bjelorusiji ili eventualno u drugim dijelovima bivše Sovjetskog saveza i na Zapadnom Balkanu. Ali kad ste postavili na početku ili ste barem spomenuli to pitanje zašto sankcije ne uspijeli zaustaviti taj rat. Gledao sam zadnje procjene Svjetske banke o tome koliko će zapravo pasti društveni proizvod u Rusiji, a koliko u Ukrajini. Njihove procjene danas iznijete su da će za ovu godinu u Rusiji to biti 11,2%, a u Ukrajini 45,1%. Dakle, mi tu već vidimo da zapravo sankcije nisu dovoljan instrument da Rusiju zaustave. I inače mi se čini, ekonomske sankcije mogu stvarno jako puno napraviti, ali na duži rok. Za sada mislim da ne. Samo kratko, pozicija Kine u svemu ovome, to sam vas isto pitao. Ambivalentna iz nekoliko razloga. S jedne strane, Kini odgovara dugoročno gledano taj sukob između Rusije i Zapada. To slabi i Rusiju i Zapad. S druge strane, Kina ne želi globalni, ne želi svjetski rat jer joj dobro ide u sadašnjim okolnostima i ima velike ambicije, želi ih ostvariti, zato je potreban mir, zato je potrebna mirna trgovina. Njena snaga proizlazi iz snage njenog izvoza i iz njene važnosti za globalnu ekonomiju. Tako da bih htjela vjerojatno zaustaviti taj rat u nekom momentu i svakako ga ograničiti na neki
međudržavni sukob da se ne proširi u globalnim okolnostima. Također, kao što je moja kolegica iz Foruma za vanjsku politiku, gospođa Zorana Baković, jako dobro opisala, Kina je jednim dijelom gledala i na Tajvan, dakle, i posebno u svjetlu tih godišnjica Kine. Oni su sad imali 100-godišnjicu komunističke partije, ali slijedi im, doduše tek krajem 40. godina ovoga stoljeća, 100-godišnjica Narodne republike Kine. Kina želi na neki način integrirati Tajvan u sebe. I ako sada vidi da su sankcije Zapada, da je Zapad jedinstven, da su sankcije ogromne i uništavajuće za Rusiju, kao što bi mogle ove biti, sigurno će ih to na neki način pokolebati ili možda obeshrabriti da to učine, da se ne bi i sami suočili sa tako moćnim ekonomskim sankcijama. Idemo malo u ovo naše susjedstvo. Završeni su izbori u Srbiji. Uvjerljiva pobjeda Vučića na predsjedničkim izborima, nešto manje parlamentarnim, tu treba koalicijskog partnera. Beograd, zasebna priča, evo oporba traži ponavljanje izbora. Nećemo ići toliko detaljnu analizu, zadržimo se na samom Vučiću. Očekujete li da će on sad morati izabrati stranu između Rusije i Zapada, što je sve vrijeme uspješno izbjegavao učiniti? Dakle, svi govore Vučić sjedi na dvije stolice, ali neće moći tako dugo. Vidjeli smo da pri glasanju u UN-u, primjerice za isključivanje Rusije iz Odbora za ljudska prava, Srbija je bila za isključivanje Rusije, ali neće nametnuti sankcije s druge strane Rusije. Tako je. Ja mislim da će Vučić pokušati zadržati tu poziciju dokle je god moguće. To znači poziciju vojne neutralnosti, premda je prekjučer rekao da vojna neutralnost ne uključuje političku neutralnost, nego da je Srbija na putu u Europsku uniju, i politiku koju su osmislili njegovi prethodnici, a to je politika oslanjanja na četiri zemlje u vođenju vanjske politike. To su Kina, Sjedinjene Američke Države, Rusija i onda Europska unija kao posebni entitet koji nije zemlja. A hoće li moći izdržati on? Jer on tvrdi da je pod velikim pritiscima zapravo da se svrsta. On je sigurno pod obje strane. On je s obje strane pod velikim pritiscima. Nije popularno sjediti na dvije stolice, posebno dvije takve stolice koje su toliko vruće i međusobno zaračene, ako mogu tako reći. Dakle, on doživljava pritiske i iz Moskve, premda Moskva ima neko razumijevanje za njega, ali je pitanje do koje granice i do koje mjere. Ne treba zaboraviti da je veliki dio opozicije, koja je postigla prilično dobar rezultat, zapravo ušla u parlament, na primjer, koja je desnije od Vučića, je zapravo daleko više sklona Rusiji od samoga Vučića. Da, on je rekao da se klatno pomaklo u desno. I vjerojatno su i u njegovoj stranci, odnosno u toj koaliciji koju on predvodio, on je osvojio 120 mandata od 250, dakle on nema većinu sam, mora ići u koalicijsku vladu, najvjerojatnije sigurno s vojvođanskim Mađarima, što bi bilo 126, znači jedan glas viška. Ili čak 125 prema zadnjim informacijama. Čini se da ni to nije. To ne bi bilo dovoljno. To, u tom slučaju ne bi bilo dovoljno, ali naći će još, ima još nekoliko manjinskih zastupnika. Ali to vas hoću pitati, čini vam se da se pokušava riješiti Dačića i njegovih socijalista, koji su mu do sad bili saveznici i partneri, da, i s kojim bi imao većinu, ali u onom govoru nakon proglašenja izbornih rezultata, odnosno on ih je objavio, čini se da je dosta kritizirao Dačića, da je koristio proruski sentiment u ovoj kampanji, a Dačić je osvojio više glasova nego prije 4 godine. To je isto jednim dijelom rezultat tih simpatija koje postoje u javnom mnijenju za Rusiju. Mislim, ispitivanja javnog mnijenja konstantno pokazuju rusofiliju. Ma mislite li da Vučić se pokušava riješiti Dačića i naći nekog novog saveznika? Znači ovako, formiranje vlade će biti test u kom smjeru Srbija želi ići u vanjskoj politici. I to formiranje vlade u Srbiji može trajati prilično dugo. Dakle, izbori još nisu završeni, bit će ponavljanje izbora, pa kad se tek proglase konačni rezultati, 3 mjeseca. Znači, to je relativno dugo. I prošli puta kad je imao gotovo jednostranački parlament, on si je uzeo 3 mjeseca da bi formirao vladu. U tom razdoblju će on morati vidjeti što će sa SPS-om. Situacija je sljedeća. Ako ide zajedno sa SPS-om, dakle sa Dačićem, on može jednostavno i bez ikakvog problema formirati vladu na nacionalnom nivou i ima većinu u Beogradskoj skupštini. Dakle, za sada. Prema to je 56, 55, bit će ponavljanje izbora u Beogradu. Tu ćemo vidjeti kako će se stvari zapravo razvijati. Da li ima doista 56 ili ima samo 55, što mu ne bi bilo dovoljno od 110. E sad,
pozicija je sljedeća. Ako ide sa Dačićem, koji je u kampanji naglašavao nikad sankcije Rusiji i koji, osim toga, ima kontrolu preko svoje partije i svojih ljudi nad NIS-om, na primjer, dakle nad naftnom industrijom, jel, koja je jedan od instrumenta ruske vanjske politike, onda će to biti signal Zapadu da zapravo nije potpuno iskren u svom pomicanju prema Zapadu. Međutim, ako se riješi, ako ne ide u savez sa Dačićem, otvara se pitanje koliko je spreman koristiti druge kao potencijalne koalicijske partnere. Mi smo jučer vidjeli sastanak između njega i Dragana Đilasa. Dragan Đilas je bio crni vrag za medije pod njegovom kontrolom, ali pokazalo se da nešto što je izgledalo potpuno nemoguće prije mjesec dana je sada moguće. Ako se Vučić doista odluči približiti se Zapadu, a u odgovoru na vaše pitanje, ako dođe taj moment da više neće moći sjediti na dvije stolice, ja mislim da je on bliži da odluči za Zapad, a ne za Rusiju. I u tom momentu, naravno, je sve moguće, ali je to jedna vrlo rizična situacija, jer će iznevjeriti ne samo mnoge svoje birače, nego i one na svojoj listi koje nisu iz njegove stranke. Znači, od tih 120 nisu svi u SNS-u. On ima, recimo, na primjer, kao koalicijskog partnera, predizbornog koalicijskog partnera i Vulina, recimo, zagovornika srpskog sveta koji je copy-pastana verzija ruskog sveta, čovjeka koji govori da je glavni cilj srpske politike ponovno ujedinjenje sviju Srba, dakle koji daje prilično radikalne izjave i koji je kao ministar unutrašnjih poslova direktno surađivao sa ruskim sigurnosnim aparatom u ovom smislu protiv opozicije, ruske opozicije koja je bila u Beogradu. Dakle, on će imati određene probleme. Koliki će biti ti problemi, to tek ostaje da vidimo. Mislim, onda je jasno da Mađari ne mogu biti dovoljan koalicijski partner, da treba nekog s više zastupnika. Sigurno treba više i treba širu platformu za takvu promjenu. A nema puno izbora, jer ova desna oporba je sva proruska. E sad je pitanje, naravno, koliko ima mogućnosti da surađuje sa ovima drugima, dakle sa recimo ovim strankama liberalno-centrističkima. Koliko su one spremne uopće s njim surađivati? To je problem bio i u hrvatskoj politici. Kad se Andrej Plenković htio riješiti desnice, odnosno Mosta iz vlade, on je ponudio koaliciju sa HNS-om. HNS se u tom ključnom momentu zapravo raspao i Plenković je ostao bez potencijalnog nekog saveznika iz opozicije. I u hrvatskoj politici je teško zamislivo, čak i s obzirom na Andreja Plenkovića koji nema te dileme i nema te pritiske izvana kako ima Vučić, da bi netko mu dao ruku ako bi mu zafalio neki glas u postojećoj koaliciji, zato da bi ga pomaknuo više prema centru. Ali sami ste rekli, rizik mu je uz ovakvo javno mnijenje koje je prilično prorusko, potpuno se okrenuti Zapadu. Kako objašnjavate takvu veliku naklonjenost Srba prema Rusima? Ne može samo bombardiranje NATO-a 99. biti jedini argument. Ne, čini mi se u tome da, baš namjerno kažem Srba, ne Srbije, jer imamo isto i u Republici Srpskoj, u Crnoj Gori, da ne spominjemo. Dakle, je li to bliskost crkvi? Što je tu? Ne. To, mislim, ima i toga, naravno. Ima i toga, ali tu ima dva druga dugoročna faktora koje ipak treba uzeti u obzir. Jedno je Kosovo. Proglašenje nezavisnosti Kosova 2008. koja se nije dogodila 99. nego je tada bila ona rezolucija 1244 koja je zapravo Kosovo tretirala gotovo slično kao što je UNPROFOR tretirao ovdje Krajinu od 91. do 95. Znači, de facto je izvan Srbije, ali de jure je i dalje bilo u Srbiji, dakle od 99. do 2008. 2008. se to promijenilo manje više pod američkim patronatom. Amerika je samo do pola uspjela u osiguranju nezavisnosti Kosova, zato što još uvijek Kosovo nije u Ujedinjenim narodima, nije uspjela slomiti otpor ni u Europskoj uniji, ni u NATO, u ovih zemalja koje ne priznaju Kosovo. Ali je to ta kosovska situacija dovela Putina na vlast. To je bio jedan od važnih faktora da Putin 2000 dođe na vlast. I kao što vidimo, Putin ju stalno koristi. Ali i u samoj Srbiji, naravno, je vrlo teško objasniti kako se odmaknuti od Rusije koja u Vijeću sigurnosti kao stalna članica zapravo je jednak zajedno sa Kinom koja direktno podržava teritorijalni integritet Srbije prema onome što je njen ustav. To je prvi faktor. Dakle, Kosovo je, ja mislim, dugoročno gledano Srbiju udaljilo od Zapada. S druge strane, tu je jedan dugoročni narativ koji se stvara u Srbiji, posebno od 2006. kad je ona postala nezavisna država, za razliku od Hrvatske koja je to postala mnogo ranije, koji je nacionalistički.
i koji nacionalistički narativ zapravo udaljava Srbiju od, mentalno od Jugoslavije i u tom smislu od bilo koga drugoga i vraćaju na neki način u jednu vrstu nove, stvara novi nacionalni identitet koji se u velikoj mjeri temelji na mitovima i na nekim mističnim elementima. Dakle, vidjeli ste to podizanje spomenika Stefanu Nemanji i takve stvari. I koji zapravo je dosta blizak onome što i sam novi ruski nacionalni identitet također radi. Dakle, kao što ruski identitet sada recimo prisvaja sovjetske pobjede kao isključivo ruske, a Ukrajince tretira kao protivnike, jel, što je naravno falsifikat povijesti, tako isto i u Srbiji imamo to jedno srbiziranje pobjeda narodno-oslobodilačke borbe, jel? A proglašavanje drugih, iako su i oni sudjelovali u toj partizanskoj borbi, kao protivnika ili, na primjer, u hrvatskom slučaju, isključivo kao nekih ustaša ili nešto drugo. Dakle, mi tu imamo jednu situaciju da je nastala nova generacija ili nastaje nova generacija birača koji su stasali na tom narativu koji je prilično sličan i ima prilično simpatija prema Rusiji. Ali vide vjerojatno i oni te ratne zločine, ali svejedno. Da, međutim, znate, ako vi imate 10 ili 15 godina priču da je ono što smo svi vidjeli, dakle, ne znam, Merkale i Vukovar i sve ovo drugo što smo vidjeli, dakle, da su to bili sve falsifikati, da se je Dubrovnik granatirali, da su granatirali sami Hrvati. Dakle, ako imate taj narativ, znači onda imate vrlo lako, možete poistovjetiti, reći pa to je potpuno isto, ova Buča je potpuno isti falsifikat. Ali, kao što je bio uzevši u obzir sve ovo što ste sad rekli, vjerujete li da postoji opasnost od novog rata na Zapadnom Balkanu, ne nužno u koji će Hrvatska kao članica NATO-a biti uključena, ali možda u našem susjedstvu. Vidimo, Vučić se hvali novim naoružanjem iz Kine, protuzračni projektili, najavljuje da će kupiti francuske Rafale. Svi se pitaju što će Srbiji toliko oružja. Stalno ističe kako je srpska vojska sve jača. Neki govore da bi možda mogao ponukan Putinom i Rusijom krenuti u invaziju na Kosovo. Što vi mislite? Znači, ovako, prvo ja mislim da je dosta štetno politički gledano govoriti o ratu na Balkanu u ovim okolnostima, jer to stvara strahove kod ljudi. Naši ljudi, i u ovom trenutku nije realno, naši ljudi, posebno oni koji su proživjeli rat u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj i na Kosovu također, gledajući slike iz Ukrajine, doživljavaju taj rat ponovno i više su, ja mislim, pogođeni time. Više su, kako bih rekao, retraumatizirani, to je neka pomalo engleska riječ, tim ratom nego što su ljudi koji, na primjer, to gledaju iz Francuske ili iz Njemačke. Ali moramo razmišljati o tome. Nitko nije mislio da će Putin napasti Ukrajinu, pa je napao. Moramo, ali ne smijemo paničariti, zato što ono što time činimo, stvaramo preduvjete da se rat dogodi. Znate, jer ako mi govorimo da će se rat dogoditi, stvaraju se strahovi. Ti strahovi vode u mobilizaciju na osnovu takozvane samoobrane. Dakle, aha, ako će se rat stvarno dogoditi, ajmo nešto poduzeti za to, da se to ne dogodi. I ako se vi počnete pripremati za taj rat, ova druga strana, drugi narod koji živi s vama, posebno je to opasno u Bosni i Hercegovini, se može reći, gle, ovi se naoružavaju, oni razmišljaju o ratu, oni govore o ratu svaki dan. Mislim, bit će rata, jer ne zbog Ukrajine, nego zbog toga što, evo, ovi ovdje nama blizu, ponovno se spremaju sada za taj rat. Tako da, mislim, treba biti jako oprezan. Na vaše pitanje, je li moguć rat na Balkanu? Treba gledati kako ratovi općenito nastaju. Zašto je bio moguć onaj rat u 90. godinama? On je bio moguć zbog kolapsa svih mreža, sigurnosnih mreža koje su služile da se rat ne bi dogodio. Prije svega došlo je do kolapsa međunarodnog poretka. Ako bi se to sada ponovno dogodilo, na primjer da Zapad kolabira, da se raspadne Europska unija i NATO, ako bi se to dogodilo, stvorila bi se situacija kaosa i anarhije u kojoj je onda sve moguće, u kojoj onda i mali igrači mogu samostalno pokrenuti nasilje koje nema tko zaustaviti. Ako bi se dogodio kolaps nekih država na Zapadnom Balkanu u ovim okolnostima ili još gore, ako bi se država stavila u službu jednoga od tih naroda, većinskoga, na primjer, negdje drugdje, i druga država sa strane pomogla manjinske narode, naprimjer posebno u Bosni i Hercegovini, ja mislim da u tom slučaju možemo stvarno govoriti o velikoj opasnosti. Ali ja za sada ne vidim da će Zapad kolabirati.
ne vidim, čak upravo obrnuto, meni se čini da je ovo dobar moment za Zapadni Balkan, jer mislim da su sada mnogo bliže Europskoj uniji i Zapadu nego što su bili prije samog ovog rata. Da, vi ste dugo već zastupali i zastupate ideju da bi trebao Zapadni Balkan ući u Europsku uniju zajedno i što prije. Tako je. Sad se to aktualiziralo s ovim pitanjem da se na neki način ubrzano, ne da primi se Ukrajina odmah u članstvo Europske unije, ali da joj se da status kandidata i da krene s tim integracijama što do sada nije ni bilo na dnevnom redu. Mislite li da bi mogla postati ova sad vaša ideja realnija? Ja mislim, ona uvijek bila realna. Čini mi se da ova druga ideja, da ćete vi transformirati ta društva, da ona postane, da Bosna postane Švedska, a Srbija Finska, i da Makedonija postane Francuska, pa ćete ih onda primiti, ja mislim da je to bila iluzija i utopija. To nikad nije bilo realno. Meni se čini da je sada situacija na neki način dobra i pozitivna za tu ideju iz sljedećih razloga. Prvo, Zapad sve više govori o geopolitici, a sve manje o tim transformacijama, promjenama režima, društvenih vrijednosti i drugo. Iz geopolitičkih razloga, ja mislim da je vrlo važno završiti proces europskog ujedinjenja tu gdje je moguće. A moguće je sada na Zapadnom Balkanu. Nije moguće u Ukrajini. Od 2014. je vrlo, vrlo teško zamisliti bilo kakvu integraciju Ukrajine u Europsku uniju, posebno u NATO. Ali ovdje je to moguće. To su pokazale mnoge zemlje. Samo dvije nisu u NATO. Bosna i Hercegovina i Srbija. S druge strane, ja mislim da većina Europljana sada gledaju na Ukrajinu kao na granicu između istoka i zapada. Sve do nedavno su gledali na Balkan kao na granicu između istoka i zapada. I u našoj zemlji su mnogi rekli Hrvatska je zapad, Bosna nije ili Srbija nije ili u Bosni su samo Hrvati, nisu ostali. Dakle, imali su određenu sliku svijeta koja se sada jako promijenila. A ako je granica zapada u Ukrajini, onda smo mi svi zapad. Prema tome, mislim da i Zapad sad počinje gledati na tu teritoriju kao na integralni dio Zapada. Ako oslabe proruske snage, kao što smo ranije rekli da će se, ako to bude nužno dogoditi i u samoj Srbiji, unatoč javnom mnijenju, jer javno mnijenje ne odlučuje, znate, javno mnijenje može pokvariti ono što je politička volja političara, ali javno mnijenje je najčešće isključeno iz političkih, takvih velikih političkih odluka. Bilo je i u Hrvatskoj, osim toga, da sad ne ulazimo previše u to. Ako dobijemo više prozapadne snage ili manje proruske, ja mislim da su šanse puno veće da i te zemlje zajedno surađuju. Između ostaloga i od straha od negativnih posljedica, eventualnih sankcija koje bi bile uvedene, bilo koje od njih koja ne bi htjela biti zapadna nego bi bila proruska. Dakle, čini mi se da postoje dobre okolnosti. Ono što je ključno za Zapadni Balkan, ja mislim, nema načina da to naglasim dovoljno snažno. To je da ostanemo izvan ovoga sukoba koliko je god to moguće. Jer nijedan ratni sukob od balkanskih ratova do danas koji se vodi u Europi nije nas mimoišao. 40. se mislilo da će nas mimoići drugi svjetski rat, pa nas nije mimoišao, imao je katastrofalne posljedice, iako nije stvoren kod nas. Zato sam vas i pitao, može li se ovo iz Ukrajine preliti na Zapadni Balkan koji ima taj nadimak bure baruta? Može, ako kolabira Zapad. Da. Ako kolabira Zapad, onda je sve. A ne mislite da može samo pod utjecajem Rusije? Ne. Jak Zapad. Rusija može poremetiti stvari. Rusija je, što bi se nazvalo, weak power ili spoiler power. Znači, ona koja ima sposobnost da neke stvari spriječi. Ali ona nema kapaciteta, nema kako će doći ovdje, ne može preletjeti. Već nije mogla 99. preletjeti. Bugarske i Rumunjske su ušle u Europsku uniju kao nagrada zato što su spriječile prelijet ruskih aviona koji bi eventualno mogli pokvariti NATO-ovu intervenciju na Kosovu ili poslijeratnu rekonstrukciju, političko rekonfiguriranje samoga Kosova. Nekoliko ste puta sami spomenuli Bosnu i Hercegovinu i ta njezina tri naroda. Vjerujete li da još može doći do dogovora oko izbornog zakona? Evo, Plenković poziva na to, na obnovu bošnjačko-hrvatskog zajedništva. Čini mi se da ga Čović baš ne čuje dobro, ako tako mogu reći. Dobro, mislim, tu sad isto kao što vidite imamo isto i geopolitičke neke poveznice. Mm-hmm. Mislim, vi ste vidjeli i kod Čovića i kod Dodika da su oni imali još i više razumijevanja, da ne kažem drugo, za Putina u nekom momentu. Baš zato kažem.
da baš ne čuje dobro Plenkovića Čović u zadnje vrijeme. To je dosta zanimljivo, zato što je do sad moja impresija je bila ne samo moja, nego o tome govorio još Ivo Banac, a onda kasnije i Božo Kovačević na ovoj televiziji vrlo često, da se hrvatska vanjska politika prema Bosni zapravo vodi kao eho politike koju oblikuje HDZ BiH. Ako je došlo tu do nekoga disonantnog tona, to je novi element koji ja mislim da nije nužno loš, jer mislim ipak treba razlučiti između interesa Republike Hrvatske, koji je da bude potpuno integrirana u Europsku uniju i da ne bude stalno na tapetu zbog toga što ovo ili ono želi nešto intervenirati politički u samoj Bosni i Hercegovini, i interesa samog hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, koji je usput rečeno potpuno legitiman. Sve što traže Hrvati u BiH i Srbi u BiH i Bošnjaci u BiH imaju pravo tražiti. Ali druge zemlje, kao Hrvatska i Srbija, nemaju baš pravo sve tražiti u nekoj drugoj zemlji kao što je Bosna i Hercegovina. Na vaše pitanje je li moguć dogovor, ja bih to proširio. Ja mislim da je izborni zakon i ti prijepori oko njega, da je to jedan simptom, znate, jednog nepovjerenja koje se u odnosu na dugoročni opstanak multinacionalnih, višenacionalnih država kao što je Bosna i Hercegovina. I ako se riješi izborni zakon sutra, doći će nova tema. Meni se čini da je tu izborni zakon jedan simptom nepovjerenja, a nije krajnji cilj. Da ne bi riješio sve probleme. Ne, našto bi se sjećao. Moramo malo i o drugim dijelovima Europe, rekao sam. Izvolite. Europa gleda rat na istoku, ali prati što se događa na zapadu u Francuskoj. Može li se dogoditi da Marine Le Pen šokira Europu onako kao što je šokirao Brexit na kraju pobjedi? Ispitivanja javnog mnijenja, a ne znam na što bismo se drugo mogli osloniti, i ona su bila prilično precizna u prvom krugu, pokazuju da Macron pobjeđuje sa 52,5, ali da Le Pen ima 47,5%. Što je puno manje razlika nego prije 5 godina. Apsolutno. Prošli puta je bilo ujedinjenje sviju protiv Le Pen. Sada nisam sasvim siguran, unatoč pozivim Melanchona da svi, niti jedan glas Le Pen, nego svi za Macron. Koliko bi njegovi ti birači koji su onako malo krajnji lijevo uopće bili spremni glasati za Macrona, koji njima primjer tog bogatog, privilegiranog establishmenta. To je isto upitno. I koji je već imao jedan mandat, znate, nije novo lice. I koji imaju između ostaloga jednim dijelom i koji su ljuti i na Brisel i na Europsku uniju i na Ameriku. Dakle, tu postoje dosta dubog rezervoara. Što bi za Europu značila pobjeda Marine Le Pen? Bili to bio uistinu, kao što sam već rekao, šok poput Brexita? Ja mislim da bi to bio veliki udarac za Europu, posebno u situaciju u kojoj Njemačka, kao što sam već ranije rekao, ima vladu koja nije baš sasvim jedinstvena po pitanjima vanjske politike. Macron je tu htio kapitalizirati, on se pojavio kao lider Europe, ali napravio je stvar koja mu dugoročno možda neće koristiti, a to je predstavio se kao netko tko razgovara s Putinom, ko stalno ima komunikaciju s Putinom. Očigledno je da to nije baš uspjelo, dakle u tome nije bio uspješan. Marine Le Pen prikazuju kao Madame Putin. Kao Madame Putin. Dakle, tu se taj faktor ne može potpuno isključiti. Mislim, svako ko će htjeti govoriti u ime Europe će morati imati neki stav prema Putinu i u nekom momentu možda će morati i pregovarati sa njim. Posebno vidjet ćemo kako će ići. Ali kako bi bila Europa s Marine Le Pen na čelu Francuske? To bi sasvim sigurno bio vjetar u leđa Orbanu, Kaczyńskom u Poljskom i sličnim suverenistima, ili koji nisu za što jaču Europu. Bila bi Europa koja bi bila u puno većoj mjeri možda neki geostrateški, geopolitički projekt, dakle neke zajedničke veze kad se radi o sigurnosnim pitanjima i ekonomskim pitanjima, ali što se tiče društvenih vrijednosti, demokratizacije društva ili promoviranja nekog zajedničkog europskog identiteta, ona bi zapravo jako izgubila. E sad, naravno, pitanje je li to promoviranje zajedničkog europskog identiteta zapravo realno ikad bilo jako izgledno, ili je uvijek za neke i za većinu možda u Europi samo Europa koja je zajednica država bila prihvatljiva. Ali bila bi također i Europa koja bi bila u većoj mjeri anti-islamska, odnosno anti-muslimanska, protivnica izbjeglica, ne svih, ali ovih koji dolaze iz arapskih prije svega zemalja. Bila bi Europa u kojoj bi ojačali i drugi nacionalizmi, a mislim sama ideja Europske unije je odgovor na ono što je nacionalizam napravio Europi i svijetu u 20. stoljeću. Ne trebamo zaboraviti da je ta Europa, nažalost, da je ona prije postojanja Europske unije, dakle, pokrenula dva svjetska rata zbog
izrazitog nacionalizma i da je bila koljevka mnogih zala zapravo i poprište mnogih nepravdi i nasilja. Došlo bi do paradoksa zapravo da Europa koja je nastala kao odgovor na nacionalizam na kraju opet postane nacionalistička. Pri kraju smo, još jedno susjedstvo Slovenije i tamo nas očekuju izbori. Oni na svakim izborima imaju novu stranku koja bude prva i onda se raspadne do idućih izbora. Čini se da će tako biti sad, barem prema anketama. Gibanje slobode, odnosno pokret slobode. Bivši zeleni vode u anketama ispred Janšine stranke. Da. Nepoznani sada na neki način, ali gledajte, Slovenija je mala zemlja. Uh-huh. Vidjeli smo da je čak i Janša, jel, koji dolazi iz tog nekog desnog spektra, jednim dijelom zbog bliskosti sa HDZ-om u okviru Europske pučke stranke, uspostavio neke odnose i dao neku nadu da će se ova dugoročna i potpuno besmislena pitanja, kao što je, na primjer, Savudrijska vala, odnosno... Da, prilično su relaksirali Janša i Plenković hrvatsko-slovenske odnose. Da, ja mislim da je to stvarno jako dobra stvar za te odnose. To su dvije male zemlje koje ne mogu baš puno napraviti, ali mogu opet, ako imaju nerješene međusobne probleme, to je jako loš primjer za druge, znate. Mislim, i za ove zemlje u našem susjedstvu, ako te dvije zemlje u EU ne mogu nešto napraviti, to je problem. Tako da mi je drago da je došlo do nekog približavanja. Ja očekujem, kogod bio na vlasti u Sloveniji, mislim i u Hrvatskoj, da mu stvarno ti međusobni odnosi neće biti prioritet. Da, ovaj, kažem, pokret sloboda je zanimljiv jer je na čelu Robert Golob, direktor elektrodistribucijskog poduzeća Geni. Ali kako vi kao politolog objašnjavate taj fenomen u Sloveniji koji još od Zorana Jankovića vidimo? Dakle, da se osnuje stranka, pobjedi, čak i formira vlast i onda prije ili poslije izbora izgubi tu vlast jer se raspadne. Bio je Janković pa je bila Alenka Bratušek. Pa da sad ne nabrajamo, stranka Mire Cerara se zvala pa poslije postala Moderni centar. Evo sad Zeleni pokret slobode. Mislim, meni pokrivaju to taj lijevi centar i centar na svim izborima i onda se raspadne, onda i na idućim izborima nema. S jedne strane to pokazuje neku vrstu nestabilnosti političkog prostora, znači da nema jakih ovih rascijepa, mi bismo politolozi to nazvali cleavage, jel? Dakle, dubokih rascijepa koji dijele društvo, dakle Slovenija nije podijeljena društvo na način na koji je to u velikoj mjeri Hrvatska, da ne govorimo o Bosni i Hercegovini. Hrvatska je podijeljena pod neke dvije, tri osnove. Jedna je taj odnos prema Drugom svjetskom ratu, koji još uvijek kod nas, kao što vidite, je ona tema koja ne silazi, mislim, na 70 godina nakon toga. Drugo je koliko ste stvarno bili pogođeni u ovom ratu u 90. godinama. Dakle, imate krajeve koji su bili jako pogođeni, koji glasaju uvijek više HDZ nego ovi koji nisu bili direktno pogođeni. I treći je taj rascijep po pitanju katolicizma nasuprot sekularizmu, jel? Uh-huh. Koji određuje, u velikoj mjeri određuje hrvatski politički prostor. Moji kolege koji se time bave mogli bi vam o tome reći mnogo više nego ja sam. Takvih rascijepa u samoj Sloveniji nema toliko. Jel? Ima ih i dalje. Dakle, odnos prema partizanima je različit, jedna i druga stranka, ali ne toliko da bi sada to bila centralna tema. S druge strane, ja mislim da je pojavljivanje novih stranaka dobra stvar, jer pokazuje ipak jedan veliki aktivizam u društvu. Znači, vi imate uvijek dovoljno ljudi koji su spremni angažirati se politički. Znate. A to je jednim dijelom i mislim, i odnos medija prema samim političarima. Znate, u Hrvatskoj, kogod želi biti političar, mora računati na to da će prvo istrpiti jedan ogroman val ispitivanja, kritike i sumnjičenja. I onda se mnogi ljudi koji bi se zapravo htjeli možda društveno angažirati jako se sklanjaju toga i žele pobjeći nekako u neke druge poslove ili otići izvan zemlje ili biti anonimni. Meni se čini da je dobra stvar to da vidimo nove političke snage koje ne izgledaju opasne ni za koga. Nećete valjda kao i predsjednik države reći da imamo loše medije u Hrvatskoj, ali su barem slobodni? Dobro, ne bih komentirao medije i sam sam bio često meta medija, tako da ne bi bilo fair i ne bi bilo možda sasvim objektivno. Da. Hvala vam najljepše evo što ste došli u Pressing na rođendan, pa vam želim sretan rođendan na kraju. Hvala vam lijepo, vrlo ljubazno od vas. Hvala i vama poštovani gledatelji. Ostanite uz N1 kratak predah za reklame, a onda se nastavlja News Night večera s Ivanom Hrstićem. Ne mijenjajte program. Doviđenja.